Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Pa evo, ja ću nastaviti ovdje gdje je kolega Burić stao, a on je jasno rekao o čemu se radi ovdje kad su u pitanju održavanja ovih sjednica i ovog dokumenta koji se zove Odluka o usvajanju amandmana na budžet Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine za 2015. godinu, odnosno rebalansa budžeta. Ali želim samo reći, evo, gledam sad ovdje, ne mogu se zaista snaći u ovim papirima, kao što su i kolege rekle. Ne bih sad pominjao 16. sjednicu vanrednu. Nju, koliko smo čuli, su zakazali, odnosno sazvali na zahtjev 15 poslanika, što je legitimno naravno pravo, ali ove 2017. i 18. je zakazao gradonačelnik Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine i evo vi sami prosudite i nek javnost prosudi. 16. je zakazana juče u 4, odnosno 16:05, u 16:05 juče, a ova današnja 18. vanredna sjednica, nakon što je otkazana ili povučen zahtjev za 17. je zakazana u 15:46 minuta. Evo ovdje imam zvanični dokument, 15:46, a u 16 je zakazana. Ja vas zaista molim da razmislimo svi koliko sebi dozvoljavamo da nas jedan čovjek, makar on se zvao i gradonačelnik, pravi blesavim ovdje. On prvo ovdje dočeka ratnog zločinca pa nas pravi blesavim. Pa onda pravi krizu od kako je izabran pa nas pravi blesavim. Pa sad ovdje u 2 sjednice pravi nas blesavim u 15 minuta i ako vi to sebi dozvoljavate, mi to nećemo dozvoliti. Mi to sebi nećemo dozvoliti, mi ćemo vidjeti kako ćemo i na koji način ovog vlastodrsa, najblaže rečeno, maknuti s ovog mjesta koji mu ne pripada, jer on se ponaša kao Montani od 41. do 45. u Brčkom i ako vi Srbi ne znate šta je to, onda učite se, uzmite neke, govorim Srbi, a i mi Bošnjaci, uzmite pa neke udžbenike pa pročitajte.